predstavnike medija, zahvaljujem vam se na interesu. Razlog zbog kojeg smo vas danas pozvali ovdje jest da preko vas informiramo javnost o natječaju za posao u Ministarstvu unutarnjih poslova koji će biti objavljen i objavljeni u sljedeću srijedu. Radi se o 137, zapravo 139 radnih mjesta u Ministarstvu unutarnjih poslova, od kojih 132 mjesta su na neodređeno vrijeme, a 7 na određeno vrijeme. Dva izvršitelja od ovih 139 su policijski službenici, a ostalo su državni službenici za radna mjesta za koja se mogu prijavljivati i osobe sa invaliditetom. Iz linije rada upravnih poslova odobreno je, naravno, Ministarstvo uprave, pravosuđa i uprave, zapošljavanje za 115 izvršitelja, od kojih je 108 na neodređeno, 7 na određeno, te dva iz linije rada uslužnih poslova, zatim uprave za migraciju, državljanstvo i upravne poslove 20, od 137 za zapošljavanja za državne službenike, za 101 mjesto je predviđena srednja stručna sprema i mi želimo danas poslati vrlo jasnu poruku da šanse postoje i da ćemo se mi oko toga maksimalno angažirati. Zato jesmo odlučili krenuti proaktivno prema onima koji već jesu u zavodima za zapošljavanje, ali onima koji to nisu, poslati jasnu poruku da su ovdje dobrodošli. MUP je sa svoje strane spreman ispuniti navedene uvjete, a sve sa ciljem privlačenja kvalitetnih novih kadrova u budućnosti. I zato pozivamo i ovom prilikom sve osobe s invaliditetom da se pod jednakim uvjetima prijave za natječaj u Ministarstvu unutarnjih poslova. Inicijativa potpredsjednika Vlade i ministra unutarnjih poslova dr. Davora Božinovića da u resoru unutarnjih poslova otvori mogućnost za ravnopravno sudjelovanje osoba s invaliditetom u procedurama zapošljavanja nada je za brojne osobe s invaliditetom obeshrabrene neuspjelim pokušajima zapošljavanja u državnim i drugim javnim tijelima. Unatoč porastu društvene svjesnosti o pravu na rad osoba s invaliditetom kao jednom od temeljnih ljudskih prava te visokoj motiviranosti samih osoba s invaliditetom u uključivanje u svijet rada, ovo pravo zajamčeno Konvencijom o pravima osoba s invaliditetom i poticano kroz nacionalno zakonodavstvo i u stvarnosti teško ostvarivo. Kroz naš rad tijekom proteklih 15 godina vidimo da kroz pritužbe u podnescima vrlo često osobe s invaliditetom se upravo žale na diskriminaciju i prilikom zapošljavanja, ali isto tako i na radnom mjestu, ali isto tako i na propuštanje one podrške koja im je potrebna da bi uopće mogli se zaposliti, odnosno danas sutra ostati na radnom mjestu. U Republici Hrvatskoj je preko 600.000 osoba s invaliditetom koje se vode pri registru osoba s invaliditetom. Od tog broja radno aktivne dobi je negdje oko preko 200.000, od kojih je samo dugotrajno zaposleno njih oko 12.000. Stoga je ova prilika doista i apeliramo svim osobama s invaliditetom na području Hrvatske da se jave na ove natječaje. Poticanje zapošljavanja osoba s invaliditetom u javnom sektoru i provedbi svih aktivnosti dogovorenih zajedničkim sastancima. Vjerujem da će i ostala ministarstva prepoznati ovaj pozitivni primjer prakse MUP-a, te da će i oni također u svojim resorima promijeniti to sa našim praksama. Hvala. Osobita mi je, evo, čast i zadovoljstvo sudjelovati danas na ovoj tiskovnoj konferenciji i prije svega želim zahvaliti potpredsjedniku Vlade i ministru unutarnjih poslova gospodinu Božinoviću i svim njegovim suradnicima na ovoj izuzetnoj prilici za osobe s invaliditetom. Orio pruža osobama s invaliditetom vjeru i nadu da s
se neće isključivo i samo zapošljavati u zaštićenim uvjetima, već da im je i tržište, otvoreno tržište rada na neki način otvoreno i za njih. Ovaj način, odnosno mogućnost zapošljavanja osoba s invaliditetom, dakle pod jednakim uvjetima s drugima, je prilika da i ostala tijela javne vlasti, dakle ministarstva, pa i gradovi vide jednu priliku kako i oni mogu otvoriti radna mjesta u svojim institucijama za osobe s invaliditetom. Ja sam zaista danas kao dopredsjednica Hrvatskog paraolimpijskog odbora sretna da je Ministarstvo unutarnjih poslova pokrenulo jednu inicijativu. Isto se nadam da će tu inicijativu preuzeti i druga ministarstva. Kao što znamo, svi mi koji smo zaposleni, rad daje svakom od nas osjećaj svrhe i vlastite vrijednosti. Za mnoge to definira tko smo i daje osjećaj ponosa. Rad pomaže u poboljšanju kako osobnih, tako i obiteljskih financija. Pomaže nam da budemo društveno prihvaćeni, što je osobito važno kad su u pitanju osobe s invaliditetom.